predstavnika gradonačelnika grada Vukovara i za predstavnike u gradskom vijeću stranaka koalicije, stranaka Ivan Penava nezavisna lista i Hrvatska konzervativna stranka. Te svoje kandidacijske liste smo potkrijepili sa potporama 3000 naših sugrađana koju smo skupili u otprilike 3 dana koliko smo skupljali. I ovih kandidacijskih lista jednaka kao što je zapravo i vlast u gradu Vukovaru, odnosno pozicija u gradu Vukovaru. To je, kako sam rekao, nezavisna lista Ivan Penava, Hrvatska konzervativna stranka, jednako kao i prije 7 i prije 4 godine, uz široku potporu i ostalih političkih stranaka na ovoj ili onoj razini. Znači, tu govorimo i o Domovinskom pokretu, i o Mostu, i o svim onim strankama koje zapravo stoje iza nas, koje nisu gurnile svoje kandidate, uvažavajući sve ono što predstavljamo mi kao ljudi i kao političke opcije i sve ono što smo radili za grad Vukovar. Da se svi građana grada Vukovara, da smo vas sa stavom, i ja vjerujem da će to i građani prepoznati, da smo vlast koja ne zabija glavu u pijesak. Lokalne izbore sa vjerom i nadom da priču završavamo u prvom krugu. Otprilike je to. Evo, i pitanja, a evo i ako hoćete nešto, stojimo na raspolaganju. To, jel ima pitanja? Samo sada vas slikamo. Ima pitanja. Čekaj, ima pitanje. Jel ima pitanja?